Ona ima 22 godine, diplomirala je psihologiju na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu sa prosečnom ocenom 9.82. Sada je na master studijama u stipendiju Dositeja koju dodeljuje Fond za mlade talente Republike Srbije. Trenirala je odbojku i imala velikih uspjeha u ovom sportu. Danas je sa nama Nina Čarta. Dobar dan, dobrodošla. Drago mi što si se odazvala na našem pozivu. Čestitam ti na Dositevoj stipendiji i pretpostavljam da te ona obavezuje i da ti je bilo potrebno između ostalog. Dobar dan, bolje vas i Hvala na pozivu. Pa tako je, dosjetila stipendija je zaista jedno veliko priznanje i meni je čast što sam u okviru da kažem, ajde i najuspešnijih studenta u okviru Srbije i postoje naravno neki uslovi koji morate ispuniti da biste uopšte mogli da konkurišete za dosjetljavu stipendiju. Neki od njih jesu da vam je prosječna ocena minimum 8.50, mada se ta granica zaista dosta pomere jer su vrlo uspešni studenti iz, iz godine u godinu. a Također potrebno je da budete minimum tri godine u okviru nacionalne službe za zapošljavanje ili da radite pet godina u Republici Srbiji. A po pogledu toga šta meni znači, zaista mi puno znači, jako sam srećna i zadovoljna što sam uspela da dobijem jedno takvo priznanje i mislim da se moj trud i napor koji sam uložila svih ovih godina isplatio. Da li si i dalje uspevala da dobiješ, odnosno i ranije, neke stipendije tokom školovanja, a, pošto tako, si bila džek stalno m, i odličan student. Tako je, do, dobijam državnu stipendiju. A to je, ona se inače dobije mesa, na deset i to, to dobijemo od druge godine. A do sitevu stipendiju sam dobila sad, prvi put, pošto je ne, nema mogućnost ranije. Dakle, prvo na okru, u oko četvrte godine osnovnih studija i nadam se da ću nastiti tako i na master studijama. Šta si odabrala za master studije? Odabrala sam Industrijsku organizacijsku psihologiju. Ja sam u četvrtoj godini također ovaj, taj smjer uzela i nekako mislim da je to vrlo perspektivno i smatram da tu mogu dosta da napredujem, da se razvijam, da doprinesem jel, generalno organizacijama odnosno onim kompanijama o kojim budem radila. Tako da sam za sad taj smjer, mada planiram još i psihoterapiju da završim, da iskombinujem te dve. Uh -huh, dobro, nešto se promenilo od... Neki davnih dana studentskih, kada se psihologija studirala kao školska, industrijska, recimo uh -huh. i klinička. Uh -huh. Sada to izgleda malo drugačije. Doduše, ovo je bilo u Beogradu, u Novom sadu je bilo malo drugačije. Ti si student u Novom uh -huh. Sadu. Ipak ta industrijska psihologija sada je prešla u to, kako si rekla, da se zove psihologija... Uh -huh. Pa psihologija rada, recimo, psihologija tako, ili, rada. Ili, ili industrijska organizacija. Dobro, tako. i što to podrazumeva? Uh -huh. u stvari? A, tako je. A ranije nekako i mogu reći, ajde sad, još uvek najveći odziv studenta bio je za kliničku psihologiju. I nekako sam se upisivala zbog kliničke psihologije. Ja sam tako i krenula i mislila sam da ću sigurno da se bavim kliničkom psihologijom, da ću raditi možda u nekoj psihijatrijskoj bolnici i nekoj drugoj ustanovi. Međutim, kažem, zaista mislim da je ovo dosta perspektivno. Ovo podrazumeva rad sa, kažem, zdravim ljudima i orijentisana se više na posao. U smislu da se bavite ljudima koji su zaposleni u organizaciji, ispitujete njihovo zadovoljstvo, motivaciju za posao, Možete se baviti recimo benefitima, da vidite kako to da postaknete ljude da bolje rade, da ispitujete njihove stavove po pitanju samog posla, da organizujete razne team buildinge kako bi se ljudi više zbližili, kako bi bila bolja atmosfera, kako bi se generalno na bilo koji način da na ljude da bi se prosto, jel, da bi organizacija u većoj profitirala, da bi posao išao jel, bolje lakše. Naravno, sa te naše psihološke strane i naše znanja koje možemo da primenimo na Čini se da je to možda luksuz u nekim firmama? Pa, Vaše radno mesto ili? Da, i... ne, može se ajde reći, da danas, kao što zaista su u velikoj mjeri razvije ova delatnost i baš sam našla jedan podatak da je to u posljednjoj deceniji možda je oblast koja se u najvećoj meri razvija. I danas zaista većina kompanije ima psihologa. A, to je recimo na možda zastupljenije, ali zaista mislim da ćemo za recimo nekoliko godina decenija gotovo svaka firma da će imati psihologa. Mislim, Dobro, sad da, da, da se imam... pojavljate u važnoj ulozi prilikom prijema za posao. To tako, je, tako, je u koji radite tako, utiče na... Tako jedan segment tako, reći, rada jeste selekcija i rekrutacija i tu jeste psiholog bitan gdje procjenjuje osobine ličnosti. Rade se dakle različiti testovi ličnosti. E, naravno, imamo intervju koji je izuzetno važan gdje treba da procijenimo neke osobine kandidata, da vidimo da li se to uklapa u sam posao, da vidimo da li on zapravo e, na pravi način se uklapa u samu klimu e, te kompanije i nakon toga idemo u drugi krug ukoliko kandidat jel zaslužuje to, ukoliko ispunjava neke uslove i dalje se e, razmatra da li će on biti primljen za posao. Tako da to jeste jedna od, tako reći, ajde, oblasti segmenta u kojem se psiholog bavi. Da li se za taj intervju kandidat može da pripremi? Pa, znate kako može. Tu, tu postoje neki tipovi pitanja koji su onako učestali, dakle koji se onako ne menjuju, ima da ljudi često nisu baš upoznati sto sa tim pitanjima. Recimo neko koje možda više puta se prijavljivo za neki posao, on ima sigurno neko iskustvo, možda već neku rutinu o tome, ali se naravno pitanje razlikuju s obzirom na zahteve samog posla, na, na tip jel posla, šta, šta se zahteva i tako dalje. Ali neka klasična pitanja, neka pitanja koja se odnose na vaše prethodno radno iskustvo, da opišete neke situacije, je u kojima ste vi bili, kako ste se ponašali, da bi moglo jel, da se, vidi, da, se neki način predvidi vaše buduće ponašanje. To su neka pitanja koje se ponavljaju i gdje ljudi možda eto, kad bi razmislili bi imali negdje u napred pripremljene odgovore donekle. Da se vratimo malo na tvoje školovanje, bila si Vukovac osnovne škole Pinki, a Stare Pazo i Stare Pazu i gimnazije Stare Pazu. Tako Koliko je to bilo naporno od tebi ili ti je možda bilo onako lako? Mm -hmm. Pa nikako se ne složila da je bilo lako, ali e, nekako to su te neke godine kada još uvijek nemate toliko obaveza što se tiče škole da možete da neke druge stvari. Tako da kad imate dobru organizaciju možete i da učite i da trenirate i da izlazite. Ali smatram da, da je bi neko bio vukovac, da je zaista mora da uloži jedan veliki napor. Znate, nekada se morate odreći nekih jel, stvari, izlazaka i nekih užitaka ovaj, da biste dostigli neki uspeh. Ali kažem, ja sam imala nekako taj cilj. Nikad nisam sad sebe primoravala, imala pritisak od strane drugih ljudi, ali ja volim da sve što radim budem perfekcionista o tome, tako da ove, me ništa nije Tako je, odmalena. Da s jedne strane dobro, s jedne nije, ali eto, na kraju se nekako isplati. Tako da... Mogu reći, jeste bilo naporno, ali sve može stignu stigne uz dobar organizaciju i balans. Dobro, pomenula se treninge, pomenula sam i ja u najavi. Odbojkašica si bila, tako je. Rano si prestala se baviš odbojkom, a počela si kao devojčica. Tako je, počela sam rano i trenirala sam 11 godina. Prestala sam kad sam upisala fakultet jer trenirala, u, trenirala sam u BKŠ klubu Stara Pazova, uhum. tako u jedinstvu, trenirali smo i po dva puta dnevno. 2013. godine sam igrala za pionjersku reprezentaciju, a nekoliko godina kasnije sam bila na pripremama s juniorskom reprezentacijom. I imali smo zaista veliki uspeh jer BKŠ klub jedinstvo je velikozbiljen klub gdje se zaista dosta radi i bili smo juniorski prvaci, zaista smo išli na brojne takmičanja. Tako da s te jedne strane zaista sam bila fizički aktivna i to mi je mnogo značilo, ali kažem usled obaveza, presjeljenja u drugi grad, mnogo mi je bilo teško da sve to iskombinujem, pogotovo prvo godine još uvijek mi je nepoznato kako teku studije, šta to znači, jel, biti sad student, tako da sam odlučila tu da, da prestanem, tako reći, ozbiljno da je profesionalno da se bavim. Ali neka veza sa sportom, što da je ostala? pa rekreativno ponekad, najčešće kad odem na more, to je više onako odbojka na pesku, nisam dugo stvarno bila u sali igrala odbojku, ali idem u teretanu, trčem kad imam vremena, tako pokušavam da fizički ostanem aktivna još na neki način. Da li je nekad postojala uopšte dilema i da li se nekad žela u osnovnoj školi da se profesionalno baviš odbojkom? Pa, kao što sam već rekla, od malena sam počela se bavim i generalno cijela moja porodica je od bojkaška. A dok sam bila mala, također sam trenirala i tenis i zaista sam obožavala sport. I onda došla taj period kad sam morala da se odlučim i to je bilo za mene da sigurno bavit se profesionalno, igrat za reprezentaciju i bit ću najbolje. Mislim da je to onako, u tim godinama je dosta važno jer je to jedan cilj koji postavite sebi i kojim težite, gdje ste dosta ozbiljni u tome što radite. Tako da nisam imala... Koje njel... su to godine kad će biti tako dosta ozbiljan <gled> U tvom slučaju. Da, da. Pa Znate kako, taj neki period možda početak... Škola? Pa, pa kraj osnovne škole, recimo početak srednje. Onako te neke već, ajde i tinejdžerske, recimo godine, kad ste već kao, niste ni odrasli, a niste ni dete. Jer dok ste dete, tu su onako još neke školice, odbojke, nije toliko ozbiljno. A kad počnu ona prava takmičenja, kad vidite šta to znači igrati, jel, ekipno takmičiti se, boriti se, onda postoji ta neka želja koja se probudi u vama, ajde da budem najbolji sad. Dobro, bila si kapiten tako pobjedničke je. ekipe, Irali smo naravno svake godine i osvojili smo, bili smo prvaci države. I to je zaista jedno divno iskustvo i stvarno sam ponosna na devojke. Sve. Mi baš smo bili onako pravi kolektiv, borili smo se i to je neka nagrada koja je prosto došla da nagradi sav naš trud i napor. Kada je psihologija postala zanimljiva? Mm -hmm. Nisi se s tim susretala kao predmetom, naravno u osnovnoj školi, mm -hmm. nego tek u gimnaziji. Tako je, tek u gimnaziji. U drugoj godini se dobije predmet psihologije i to me odmah zainteresovalo. Pre svega neka pitanja kako možemo uticati na sebe u smislu kako ja onako recimo ono što sam često čula na odbojci je sve ide iz glave ili uh, najbitnije šta misliš sad u tom momentu, ne znam, bitno da se psihički prije premiješ. Onda mi to nije baš bilo najjasnije a što to tačno znači i koliko to stvari utiče na naše ponašanje. I onda tako recimo razni primjeri koje nam je profesorka, to je nastavnica, jel davala, kako uopšte možemo utjecati na druge ljude, koji je uzrok njihovog ponašanja, koji su to faktori koji dovode do toga da se ponašamo na različite načine i to me stvarno onako zaintrigiralo i znala sam da će to opisati, nisam jednu drugu želju imala i eto srećom uspjela sam i nastavila sam s tim da se bavim, tako da mi je baš da. da. I što te sada najviše interesuje, mislim mm -hmm. već si rekla otprilike šta te to za mm -hmm. najviše, Uh, kako je tokom studija izgledalo? Da li si bila već u kontaktu u nekom praktičnom poslu? Uh -huh. uh, što se tiče ne praktičnog rada, imali smo sad na kraju četvrtoj godini uh, obavezan, tako kažem, ajde predmet stručna praksa, ali generalno nisam uh, se toliko uključivala u taj neki volonterski praktičan rad. Bila sam onako dosta fokusirana na, na taj teorijski deo i na učenje da to prođe što bolje ovaj a u početku sam mislila da će 100% da se bavim kliničkom psihologijom kao što sam već je, rekla međutim nekako kasnije sam procijenila da, da je možda ovo najbolje za sada ali bi svakako voljela da prikupljamo što više znanja iz različitih oblasti psihologije i mislim da sve što znate generalno možete primijeniti u različitim oblastima na početku je nekako su predmeti više opšti, još onako da se uhodate, da vidite šta to zapravo sve podrazumeva, a onda kasnije predmeti postoje dosta, dosta specifičniji, da imate jednu godinu koja se baš za kliničku psihologiju i evo sad četvrta je za ovaj smjer koji sam ja odabrala. Tako da zaista je ogromno korpu znanja koji možete, koje možete jel, da, da usvojite i drago mi je zbog toga, ali kažem planiram i dalje da se usavršavam naravno. Da, pa imaš predispozicija u ovom bavljanju sportom, recimo da budeš i sportski psiholog, odnosno psiholog neke sportske ekipe, što je isto Tako je, i to je, stvar, i to je jedna stvar, mogućnost i to mi je zaista interesantno, pogotovo što sam tako dugo trenirala. Da, da, da. I znam, sad kad se ja to osvrnam, koliko bi meni značilo da smo mi, recimo, u našem klubu imali sportskog psihologa i danas jeste to dosta redko, ali o, baš smo evo pričali i na fakultetu da je to neka oblast koja treba tek da u velikoj meri zaživi i ako bude prilike, što da ne, volila bi da se opravim i tu. I kako vidiš primjenu psihologije u svakodnevnom životu ne mora da bude neki uh -huh. klinički slučaj, ne mora uh -huh. da bude nešto ozbiljno, neki problem, poremeće ponašanja i tako uh dalje. -huh. Nego, da li ti se neko obraća za savjet od, ne znam, tvojih drugarica uh -huh. iz društva, neko sa nekim problemom koji je svakodnevno. Uh -huh. Da, pa pre svega želim da se zahvalim na tom pitanje zato što mislim da su to neke stvari koje većina ljudi, tako kažem, dovoljno ne razume. I nekako kada da kažemo psiholog, većina njih, makar s ljudima koji sam si ja susretala, je neka pomisao da ja sad ja mogu njih odmah da pročitam, da mogu da predvidim njihovo ponašanje ili recimo da radim sa ljudima koji su, kako oni kažu, ludi. I zapravo to nije tačno, to je, je psihijatar. I onda bi tako voljela prosto da razjasnimo šta radi psiholog, šta radi psihijater. Laša, da. Da, tako da ovaj, psihijatar recimo, može da daje lekove, dok mi psiholozi ne. Mi se više fokusiramo na razgovor sa osobom kako bi pokušali da razrešimo probleme. I to su upravo neki problemi, kako ste vi rekli, koje, na koje nilazimo u svakodnevnom životu i to mogu da budu najrazličitije stvari. Recimo neki džak koji je, još uvijek nije stekao neku rutinu dobro učenja koji ima problema sa učenjem. Možda dođe kod psihologa da zajedno porade da vide da li recimo vizualni tip, auditivni tip, na koji način je najbolje da uči. Ili recimo to može biti neki bračni par koji ima problema u odnosu, koji je možda pred razvodom braka ili recimo koje studije upisati, zašto se dalje opredeliti, kako karijera neke osobe dalje treba da izgleda možda onako na neka, neka pitanja koja se zadaju trivialno, zapravo se srećemo sa njima svaki dan. Ne, na primjer to da se vratimo uh -huh. na ovo školsko dete i tako u uh -huh. početku. Koji je dobar način motivacije? Uh -huh. Da li je dobro ono što roditelji uh, rade često, nagrađuju uh -huh. recimo, svaku peticu uh -huh. nekom kupovinom uh -huh. nečega? Pa, e, znač... šta misliš o tome? Uh, zapravo, na većin... šta psihologija kaže. <laughs> da, da, da. da. <laughs> e, za većinu pitanja ne postoji tačan i jedan odgovor. I tako bi je to krenula prvo s tim. Ja bi nekako pokušala da vidim prvo kako je to dete. U smislu, jel svi imamo neke različite potrebe, zahteve, različite reagujemo na neke stvari. Šta je to što to dete najviše zadovoljuje i motiviše? Dakle, kroz neki razgovor, kroz neki primjer. Šta je to što ga je do sada najviše motivisalo, a šta ne? To što ste rekli za to potkrepljenje, to je dobro, ali postoje različite načini potkrepljenja. Pa tako recimo, ukoliko bismo svaki put nagradili dete kada dobije pet, to verovatno ne bi baš bilo jel, najbolje, jer bismo ga navikli na potkripljenje i onda bi mogla da se javi tzv. ta ekstrizička motivacija da uči samo zbog nagrade. A mnogo je bolje recimo da imamo to neko mm, tako reći, je nasumično potkrepljenje, gdje dete neće znati kad će tačno dobiti potkrepljenje, gdje će on biti u većoj mjeri motivisan. I naravno, ja sam uvijek za to da se to objasni zašto treba da uči, da ne treba da uči da bi dobilo neku nagradu i da bi se pričalo da je on 5.00, da je Vukovac, već da se mu se objasni razlog toga, kako on to može da iskoristi danas, sutra, jel u životu, u nekom, ja znam, praktičnom radu. Da, ali um, naravno, ali je to ta, zavisi, godina, sad ta, ta, kažem, godina, tako, naravno, zavisi o kom uzrastu pričamo. E sad, ta su naravno uvijek dobrodošla, mislim da treba s tim biti oprezan, samo da se ne stvori jel, o, ta neka svijest, Tako je, Dovoljno te nekad, neke, do. tako je, te, te neke koje nisu, tako kažem, instrumentalne nagrade, pohvala, zagrljaj, poljubac, neka lepa reč, nešto što mislim da je uvijek ne dobro došlo, nego da prosto je neophodno da bi dete odrastalo u nekoj zdravoj klimi. I sad kad ste me to pitali, mislim da je vrlo važno ono što danas ja to vidim, da roditelji najčešće stvaraju ogroman pritisak na dete, da on mora da bude vukovac, da mora da bude najbolji i mislim da to onako deci dosta škodi, da nisu opušteni, da razmišljaju šta će mi sad reći mama, šta će mi se reći tata i onda mislim da je najbolje da svaki roditelj upozna svoje dete u smislu da zna koje su njegove ograničenja, koje su njegovi kapaciteti, koliko on može i da se vodi time. I da zapravo treba da volimo djecu zbog nekih, naravno da je bitno školovanje, da je bitno da iskoristi svoje potencijale, ali ne da idemo preko toga, jer to može na, zaista na različite načine negativno da se odrazi. Ne, dobro, a roditelji se često u projektu i tako ima. I, I to je tačno, da... <laughs> pogotovo da, pa onda stvarali takozvani taj zaključan identitet, gdje ovaj, nameću detetu recimo svoju profesiju, gdje dete nema slobodu izbora, da nije autonomno, tako da to su zaista onako različite stvari sad o kojima dosta, dosta možemo pričati, ali opet kažem, ne bitnije da ne, na neki način slušamo svoje dete da vidimo šta je to što njemu treba, šta je to što njemu prija. A iz iskustva uh, druženja sa svojim vršnjacima, uh -huh. šta je problem u vašem godištu, možda u međusobnim odnosima? Uh -huh. Pošto postoji, mislim, postoji sad niz nekih uh, terapeutskih momenta koje su u javnosti podržane, ministarstvo podržava neku borbu i neke m, akcije protiv besa, tako da kažem uh -huh. i tako nešto se prosto zovu tako neki projekti. Uh -huh protiv nasilja uh -huh. i tako dalje. Da, da, da li, li je to sada učestala pojava ili je sada više fokusirala na pojava. Mislim, mm -hmm. bilo i ranije, verovatno. Tako Pa naravno, sa uzrastom se menjaju generalni problemi, jel tako? Ne lezimo na, na različite probleme i sad što je dete starije, njegove emocije postaju, da kažem tako, složenije, ima veće zahteve i tako dalje. I onda sad tu, jel, ne upravo na taj problem razumevanja, odnosno nerazumevanja, kako od strane roditelja, tako i drugih vršnjaka. Konkretno što se tiče vršnjačkog nasilja, po meni je to nešto što je prisutno od davnina. Eventualno sad je možda to naglašenije, odnosno i većeg intenziteta jer se dosta priča o tome i ja sam zaista za to da se o tome treba pričati da treba otvrno govoriti o svim problemima e, postoje tako, kao što ste rekli različite kampanje koje se tiču generalno prevencije vršnjačkog nasilja a kasnije i one koje se bave nekim posljedicama koje imaju same žrtve također koje rade samim nasilnicima e, to ima recimo u inostranstvu je zastupljeno u školama gdje, kažem, postoje li tako različite programi gdje se baš radi sa decom, gdje im se daju primjeri. Mi smo, recimo, na fakultetu imali oko jednog predmeta. Dosmislimo kako bi to trebalo da izgleda, recimo, taj program. Tako da ovaj, postoji zaista mnošto mogućnosti. Tu treba dosta resursa, treba dosta jel, obučenih ljudi koji će to prenijeti na, na pravi način, ali e, smatram da je izuzetno važno da deca budu upoznata sa tim od malena, jel? Od kad imaju kapacitete da to mogu adekvatno, jel, dobrade, da, da rezonu i tako dalje i da se o tome treba uvijek otvoreno pričati. I prvo treba stvoriti tako neku klimu da će se deca osjećati prijetno, da mogu da znaju da ukoliko kažu svom vršnjaku, ukoliko kažu nastavnici, direktor škole, da će to ostati u tom momentu među njima i da će se prave stvari u tom momentu odraditi. Dakle, razgovor, ukoliko ne pomaže razgovor, idemo ne, s nekim drugim tako, stvarima i, i slično. To jeste problem koji traja od uvek i verovatno će toga uvek biti, ali zapravo je cilj da se makar učestalost, odnosno frekvencija toga da bude manja. Dobro, a neki drugi problemi, neki drugi mm -hmm. vrste iz tvog možda okruženja, mm -hmm. što ti primećuješ u svojoj generaciji ovdje i sada? Mm -hmm. Što se tiče moje generacije, ja sam već spomenula recimo u osnovnoj školi, kad se setim tog perioda, to je baš bio taj velik pritisak roditelja i to je sad onako baš nešto što je bilo u velikoj veliko meri zastupljeno. A onda kad sam prešla u srednju školu, nekako je u tom momentu bitno šta drugi misle o vama, uh -huh. kako vas drugi percipiraju, uh, kako da se uklopite u, u tu grupu vršnjaka. I se tu naravno možemo nići neke, neke različite probleme koji ukoliko se ne reše može doći do recimo nekih delikventnih oblika ponašanja i tako dalje. A onda sad recimo kad se osvira na ovaj period fakulteta, odnosno na završetak studija, onda su to više neka egzistencijalna pitanja, ne znam, kako sad dalje zaposliti, gdje se zaposliti, uh, gde će sad živeti, uh, kako sad jel, zasnovati porist. je neki... problem. E, tako, to nije problem problem. mislim. Pa znate kako, zavisi... To <laughs> <Udoživljaje> je, <laughs> da, tako. Da. Za, ne, za, neke, za neke može biti zaista velik problem, recimo, kako sad dalje nastaviti, recimo, formirati područje. Za nekog to može biti i dosta izazovno, dosta stresno, a za nekog ne. Zato kažem, svi smo mi različiti, postoje naravno različiti problemi. A danas, recimo, pošto je moj brat deset godina mlađi od meni, gledam njihovu generaciju, meni se onako dosta čini da oni žive u tom nekom virtualnom svetu. Da je mi to mnogo bitnije što je to na društvenim mrežama, kako oni izgledaju ili drugima, nego ta neka autentičnost koju oni generalno imaju. Tako kažem, kako se menja, kako prolazi vreme i tehnologija se razvija, naravno drugačije izazovi imamo i slično, tako i nastaju neki drugi problemi. Ali naravno sve se to može riješiti ukoliko se na vrijeme razgovara o tom. Aha, znači da misliš da društvene mreže nisu toliko veliki balk mm -hmm. kao što se ovo, A, nekad pojavljuju i mi tretiraju nekad i u mm -hmm. medijima i među roditeljima. Oni, da, i tako. po meni naravno s jedne strane ima dosta stvari zbog kojih su one skroz uvijek okay. i naravno nisam za to da sad detetu treba potpunosti zabraniti da koriste društvene mreže. Kad sad treba to... da dobije mobilni telefon mm -hmm. na primar. Da. Pa, mm. <laughs> znate, evo, ja sam... Sa internetom. Da, da, da. Ovaj... Kažem, opet pratila bi tu onako trendove u smislu da nisam za to recimo da moje dete ne treba da ima telefon ukoliko mi svi njegov vršnjaci. Smatram da je to skoro za redu. 8 godina, Ok, naravno sad ne mislim da treba dete da bude suviše malo da bi, bi dobio lopšte telefon, ali recimo neki prvi, drugi razred ukoliko vam potrebno da se jave recimo u školi i slično. Ali kažem, mnogo mi je bitnije koliko koristi taj telefon i šta, koje sadržaje on gleda na tom telefonu, šta radi i slično. E, ne mislim da treba bude izopšteno iz društva ukoliko je sad to jel, u takvo stanje da svi imaju telefone, da generalno svi koriste društvene mreže, ali uz to neko je praćenje na koji način koristi, koliko, i uz ta neka ograničenja, to mi je skoro ok, prosto ne možemo sad da se vratimo u neki period kada telefoni uopšte nisu postali, da zabrnimo sad jel, sve deci. Tako sam za to da, ukoliko, ukoliko je to sada ok, ukoliko im to dosta znači. Danas recimo ima online nastava, bez telefona ne mogu da zamisli i školovanje. Tako da ovaj, sam za, ali kažemo uz jedan oprez i dobar nadzor. Uhum, koliko to utječe na obrazovanje, na opšte obrazovanje? Mm -hmm. pa, Kao uh, ništa se ne čita, mm -hmm. samo se gleda da, i čita se kratke vesti. Da, to, to, to jeste. Ja složila bi se s tim. Mislim da to do, dosta i osiromašuje vokabular generalno. Jel, I mlađih generacija, pogotovo to što ste rekli sad više. Ja ne znam ko čita lektiru kad se ima na internetu prepričano. <laughs> A, tako da kažem to da, s jedne strane. Ali opet eto, uz tu neku adekvatnu meru, kad se zna zašto se koriste telefon i kad, to je skoro ozok kažemo opet za neke stvari nam je recimo vrlo koristan internet, možemo naći neke članke, neka naučna istraživanja što može u velikom meri da pomogne i da unapredi jel, naše znanje, ali ne bi se naravno oslonila samo na to. Uh -huh. Da li to društvo doživljavaju kao psihologa? Tvoje društvo. dajte li te neke uh -huh. drugarice uh -huh. pitaju nešto istručno? Uh -huh. Da, pa bude stvarno tako nekih situacija kada me pitaju za savjet šta sad da uradim, kako sada da postupim, ali nije onako sve da se promijenilo u smislu da me posmatraju kao sad nekog stručnjaka i zaista se ne ponašam tako. Ponašam se kao i ranije, ukoliko imam neka znanja za koje smatram da bi pomogla, ja ću uvijek stvarno to da podelim i da kažem. Ali postoje stvarno tako neke stvari kada, ovaj, za neke stvari kad me nazove, šta bi sad bilo najbolje da uradim za neki najdugoročne posljedice, šta bi trebalo. Tako da da, ima toga, ali meni uvijek drago kad se to dogodi zato što onda jel, neko vidim da me kao nekog ko može da im pomogne i ko donekle se razume u to. Tako da, ovaj, što se toga tiče, meni je to dobrodošla i stvarno ću svima kome god mogu, ukoliko mogu pomoći. Uh -huh. Da li misliš kako nas u društvu da još uvijek postoji ta neke, da se stide da se objave da se obrate mm -hmm. psihologu, neka stigmatizacija Stigma, tog problema. Da, nažalost, mm -hmm. da. Uh, mislim da je to jedan od razloga, upravo ta stigmatizacija, zašto ljudi slabije odlaze kod psihologa. Uh, tu bi dodala također, vjerojatno postoji i manji, slabi informisanost, u smislu da možda i ne znamo kad je pravo vrijeme da se obratimo psihologu, za koje probleme o kojima smo malo pre recimo pričali, možemo da se obratimo. A pogotovo što, to što kada kažete nekom bio sam kod psihologa, onda se precipira kao neko tko ima tolike probleme da mu sad možda život ne znam, ruši ili da ste bolesni. Tako da možda taj nedostatak informisani stigma jesu razlog zašto ovaj ljudi slabiji idu, idu kod psihologa, ali nadam, nadam se da će se to vremenom promeniti. Upravo ta informisanost, malo pre smo razjasnili recimo razliku između psihologa i psihijatra, može da do toga da ljudi kažu aha, možda bi mi zaista stručna pomoć pomogla u tom trenutku i nije sramota imati probleme. Znate, u svakom periodu malo života i mi... Je, nema, da, tako naravno. mi nijelazimo neke probleme i to je prosto normalno. I niz nekih loših stvari, iz nekih neadekvatnih postupaka možemo mnogo toga da naučimo. Ponekad čak mnogo više nego kad nešto uradimo dobro. Znamo kako u nekoj narodnoj situaciji da se ophodimo, gde smo pogrešili i šta dalje treba da radimo. Tako da, Dobro, ovaj, možda treba izbjeći tu situaciju da se uči na sobstvenim greškama. Uh mm -hmm. pa Tako je, prevencija je uvek najbolja, ali kažem, nismo uvek jel, pametni i ovaj, ne znamo baš u tom momentu šta treba da uradimo. Zato kažem, ukoliko se nađemo u nekoj situaciji da smo pogrešili, ne treba da razmišljamo sad, jao šta sad, nego prosto da naučimo nešto. Kažem, opet tu su ljudi koji mogu da vam pomognu u bilo kojoj situaciji, samo je potrebno da im se obratite. Da, s druge strane postoji jednom sloju ljudi moda. Čini mm. mi se možda mm. da je pomodarstvo imati nekog um, psihologa, sad uslovno rečeno psihologa, mm. pošto se razne ljudi proglašavaju mm. za life coacha, na primjer, mm -hmm. i tako mm dalje. -hmm i onda se tu okupljaju ljudi koji njemu ili njoj mnogo veruju, a pitanje je temeljnog mm -hmm. psihološkog obrazovanja, mm -hmm. mislim, tako psihologije je. i mm -hmm. tako nekih drugih oblasti koje su bitne za to, a utiču vrlo, recimo, na neke ljude koji ih slušaju i smatruju mm -hmm. i Šta yes. misliš o tome? Yes. Pa da, to da, je često Da, pojave. da, sad kažem da. da danas stvarno dosta i slušamo o tome i uh, generalno, jel, kao m, ljudi idu kod raznih life coachova, pa sad šta to znači, oni su kao eksperti za naše živote i slično. Biću iskarno, ja se nisam toli koja je sad zainteresovala za njih, pa nisam sad istraživala šta oni to taksno rade. Ali ono što znam, što sam do sad uspela da vidim, je da su to najčešće, kažem najčešće, verovatno ne svi, ljudi koji nemaju adekvatno formalno teorijsko obrazovanje. Verovatno je ne neki praktičan rad. I ja iskreno nisam za to, jer smatram da da biste mogli nekome da budete... Mm, a reći ću tako pomoćnik, ne da vodite nekoga kroz život, nego da mu pomognete u nekim stvarima. Prvo vam treba adekvatno teorijska znanje, adekvatna teorijska podloga, da imate izuzetno dobar praktičan rad. Tako da ovaj, m, ono što je još jedna stvar recimo koja mene onako malo iznenadila kad sam čula jeste da ti ljudi često govore vama šta vi tačno treba da uradite da biste nešto promijenili, da biste poboljšali život. A generalno psiholozi se ne vode time da mi treba vama da kažemo što treba da, da radite. Tako je, dakle. da dajemo gotove recepte i nemamo čarobnih štapića da rešimo problem u sekundi. I naša pojenta nije da, vi, da vas usmeravamo direktno i rigidno samo u jednom pravcu, već zapravo da vi sami, uz pomoć nas, procenite, odnosno vidite koji su to vaše resursi, koje su to vaše snage, da vidite da vi sami možete da, da rešite problem i da vi sami ponudite neko rešenje pa da zajednički vidimo koje je najbolje rešenje. Jer mi nismo eksperti za vaš život. Svako je ekspert za svoj život i svako najbolje poznaje sebe i svoje mogućnosti. Tako da nisam za to da neko drugi vama govori šta bi trebalo da radite jer danas sutra ćete biti u nekoj drugoj situaciji. Opet ćete morati da pozovete ili nekog drugog. Tako da čovjek treba da nauči da treba da bude odgovoran za svoje postupke i da treba da opozna sebe. A prvi korak je da promenite sebe što zaista jeste teško. Ali kažem opet uz stručnu pomoć stvarno mislim da, da je to nešto što je najbolji da ne možete problem onako lepo otkraviti i riješiti ukoliko sebe i ne dozvolite sebi da pronađete pravo rješenje, ali ono za koje vi smatrate da je najbolje u tom trenutku. Osim psihologije, šta ti još je interes u životu? Odbojka, mm -hmm. odnosno sport? Tako je, da. Sport i ja zaista kad god imam slobodnog vremena, provodim ga sa društvom. Evo, tako da, eto, i volim, kao što ste već rekli, sport. Kad god imam vremena na zimi, idem na skijanje Evo, i pratim generalno kako na TV u sport, tako i ovako kad god imam prilike. To su onako neke stvari koje, koje me stvarno ispunjavaju. Idem također privatno na časove engleskog. Smatram, tu treba onako čovjek da baš se sad usavrši jer to je gotovo neophodno. Tako da, Putuješ, neki... mm -hmm. da Tako, božavam da putujem i stvarno kad god imam vremena, o, sad to je bilo između ispitnih rokova uh, i da objelazim što, što onako najredlikši destinacije, države. Uh, tako da zaista bih voljela da, da iskoristim nekako svoje slobodno vremena, to da upoznam različite ljude, različite kulture, da vidim kako to ljudi žive u drugim državama i stvarno kad god imam vremena pa to pokušavam da ga iskoristim na taj način. Kako vidiš sebe u budućnosti? Da li praviš neke dugoročne planove mm -hmm. uopšte? Pa pravi. mislim da je važno da generalno imamo neki cilj, neki plan ka kojem težimo. A, ovaj, a ja bih voljela evo sad da posle završenih osnovnih studija završim master studije i da se zaposlim. Koliko nisu uh -huh. traju u master studije? Master studije godinu dana. Godinu. Da. Uh -huh. Četiri godine su studije i godinu dana je master. I voljela bi da ovaj, ukoliko se zaposlim u okviru neke kompanije kao industrijsko organizacijski psiholog, uh, da ukoliko bude imala vremena završim i psihoterapiju. To bi trebalo, verovatno, zavisi od usmerenja koje zaberam četiri godine još. Ali smatram da je to vrlo perspektivno da bi mogla baš lepo diskombinujem te dve oblasti. Tako da to, to su za sad neki planovi. Naravno, volila bi ovaj, i da izasnu u porodicu, tako da ima onako baš dosta stvari, onda će uspeti sve da izbalansira. <laughs> ja ti se dopada Novi Sad kao grad? Da, stvarno volim Novi Sad, onako pitom je, nije mi je kao Beograd, Beograd mi je previše onako urban, previše brz, non stop neka trka frka, ali Novi Sad mi se baš sviđa, ljudi su baš onako prijatni i sve što vam treba stvarno imate, baš mi se sviđa. Hvala ti što ste izdvojila vreme za ovaj razgovor i želim ti uspeha u hvala daljem vam. radu i životu opšt. Hvala puno, hvala.